Dragi gledatelji, u večerašnjem izdanju emisije Eventus vodimo vas na glavni trg u Svetvinčentu, gdje je po prvi put održan Dan ruske kulture u Istri. Manifestaciju je s ciljem uspostavljanja kulturne povezanosti i prijateljskih odnosa između naroda Rusije i Hrvatske organizirala udruga Ruske nacionalne manjine u Istarskoj županiji Ruski dom. Događaju su prisustvovali predstavnici ruskih nacionalnih manjina iz cijele Hrvatske, a među njima je bila i Međimurska udruga ruskog govornog područja u Međimurju Kalinka. Recite mi, vaša udruga Kalinka, kada je osnovana i što je njen cilj? Osnovana Kalinka u 2007. godine, dakle sad je nam već 13 godina i najvažniji cilj kad smo došli u Hrvatsku iza ljubavi, tako reći, zato što je to, našu udrugu inače zovu udruga ljubavi, zato što svi su došli zapravo s suprugama u Hrvatsku i tako nastala, a cilj je glavno da sačuvamo svoj identitet, sačuvamo svoju kulturu i isto tako prenesemo mladog naraštaju svoje znanje, svoju kulturu, svoj jezik, ruski jezik i naravno da upoznamo Hrvate i Međimurce, naravno tamo gdje živimo sa ruske kulture. Koliko članova ima vaša udruga? Naša udruga ima više od 100 članova, znači, ali nisu svi Rusi tamo, ima Rusa naravno, to su većinom žene, a tako isto i supruge, isto se učlanili u našu udrugu i podržavaju nas i pomažu nam, a i djeca. Čime se sve bavite? Mi imamo ansambl Kalinka, koja isto tako se zove kao udruga i imamo znači svoju živu glazbu, imamo instrumente i imamo i pjevački zbor, a isto tako imamo i plesnu skupinu koja iza pleše ponekad. Udruga isto ima sekciju malog folklora i ima i vokalna skupina Malinka. Znači mi se zovemo Kalinka Malinka. I tako isto imamo i sekciju likovnu radionicu
se radimo. Znači, isto tako, na primjer, kad su nekakvi prazniki, onda mi radimo na ruski način, po ruskoj tradiciji, na primjer, Nova godina ili Rождество, to znači... Isto tako radim kako Rusi radi i onda pokažemo, na primjer, prikažemo naše tradicije, a većinom to su slični, to su slavenski narodi, pa onda je to malo zanimljivo. I tako da udruga ima uvijek dva Božića, dva Uskrsa, dvije Nove godine i tako dalje. Zanimljivo i znači mi smo postali bogači s tim, a isto tako i dali priliku svima ko nas okruži isto nešto poznati novo. Što biste istaknuli kao dio vaše tradicije, možda da je najvažnije očuvati? Ja mislim da je jezik. Jezik, zato što je, to je materin jezik. Ja, na primjer, puno puta vidjela slučajeva kad je, na primjer, Hrvat ili Rusi otiđu nekam drugu zemlju i onda razgovaraju sa svojim djecom na jeziku znači države u kojoj žive. To je, mislim, neispravno. Zašto? Zato što mama s jezikom svojim, ona prinosi djetetu kao prvo dušu svoju, nekakve bajke, nekakve, ne znam, to što zapravo nosi narod. To tak bilo uvijek. I ja mislim da je glavno sačuvati jezik. Glavno. A jezik nosi i kulturu, i pjesmi, i sve što mama ima u srcu. E sad, vratimo se na vaš dolazak ovdje u Savičentu. Kojim povodom ste danas ovdje? A danas je po prvi put, znači mi smo onak sakupili snagu iz svih županje, tako reći, i radimo po prvi put Dan ruske kulture ovak zajedno. I mislim da to bude nastavilo sa tradicije, znači evo sad u Istri, nek bude i još u Istri, a i u drugim županijama, i hoćemo zapravo donesti taj tračak ruske duše, nek vide, nek znaju čemu mi živimo, kako živimo, što nosimo u srcu, a nosimo zapravo dušu i dobrotu i želimo svima puno ljubavi i radosti. Što će članovi vaše udruge danas ovdje predstaviti? Mi ćemo predstaviti tradicionalne ruske pjesme koje svi poznaju u svijetu. Kalinka, Katjuša, Uraljska ribinuška. Dakle, sve što već znaju ili čuli ili u školi učili, na primjer Karobuška. Ne, oni znaju, djeca znali. Ne znaju, ono, učiš to je jedna, kad čuješ u izvornom izdanju, to je sasvim drugo. Dakle, sve što zapravo tradicionalno u Rusiji. Jedan od povoda za organiziranje Dana ruske kulture u Istri je to što se ove godine obilježava 75. godišnjica od pobjede u Drugom svjetskom ratu. Za svakog Rusa to je jako važni datum. U Rusiji to obilježavamo 9. svibnja, ali zbog pandemije mi slavimo taj dan danas u Puli i u svaki 9. svibnja u Hrvatskoj mi obilježavamo to u Zagrebu, u Čakovcu, u drugim gradovima i imamo 10 spomenika u Hrvatskoj, bolje od 10 spomenika za partizanima i ruskim vojnikama ko su poginuli u Hrvatskoj za drugi svjetski rat, i svaku godinu mi dolazimo do taj spomenika s cvećima i to je jako važni važan datum za nas i za rusku manjinu isto u Hrvatskoj. Koordinacijski savjet ruskih sunarodnjaka u Republici Hrvatskoj, koji postoji dugi niz godina, ali je posljednje 4 javno aktivan, također je pružio potporu održavanju Dana ruske kulture u Istri. Naša je zapravo funkcija da ujedinimo rad svih udruga koje se nalaze u Hrvatskoj, a ima nas dosta, u jednom zajedničkom stvaralaštvu, bila to na području kulture što je vodim ja ili na nekim drugim nivoima. Tko je osnivač te koordinacije?
To je zapravo koordinacijski savez je udruga koja ujedinjuje svi prisjednike svih udruga u Hrvatskoj i pored nas je i naravno naša ambasada, ruska ambasada, isto tako predstavništva agencije koja je naša velika potpora Rossatrudničestva, isto uz ambasadu. I mi nastavljamo rad, tako reći, u okrilju naše ambasade. Gdje sve ima udruga ruske nacionalne manjine u Hrvatskoj? Pa skoro po cijeloj Hrvatskoj, od sjevera do juga, od Dubrovnika do Međimurja, Istra, Dalmacije, Srednja Hrvatska. I to je jako interesantno, jer evo moja kolegica malo prije rekla da je jako bitno da očuvamo ruski jezik. Samo svi smo mi koji su došli ovdje sa jednim ruskim jezikom naučili hrvatski kroz različite dijalekte. I na primjer vi primijetite da ja govorim malo sa naglaskom sa mora, negdje južno, Tatjana govorila malo sa sjevernim i to je jako, jako, ja bih rekla, ukusno, jer je vaš hrvatski jezik je fenomenalan, ima veliku paletu dijalekata, naglasaka i to je jako simpatično. Kad se mi svi skupimo i kad počnemo govoriti hrvatski, zapravo mi vatamo neke note, to je sjeverni naglasak, to je južni, to je jako interesantno. I zato bit našeg saveza i našeg rada da ujedinimo svi žene, muškarci, djecu, baki čak imamo zajedno, upoznamo Hrvatsku sa ruskom kulturom, ruskom tradicijom, ali i da naučimo naše sunarodnjake da postoje različite tradicije u Hrvatskoj od sjevera do juga. I to je jako interesantan spoj. Po vašim saznanjima, koliko ima pripadnika ruske nacionalne manjine u Hrvatskoj? Ne mogu vam sad reći točan broj, jer je svaku godinu se ta brojka ažurira zapravo, a vrlo rijetko mi obnavljamo to kroz popis stanovništva, ali koliko mi poznate ima dovoljna da napunimo ovaj trg 100%. Možemo li reći koliko ima udruga? Opet, to je različito pitanje. Ima je udruga koje su manjinske udruge, a ima udruge koje su organizirale ka neke klubove. Tako da je možda reći oko 25 ili tako nešto sve zajedno, jer ima udruge koje su skupili oko škole ruskog jezika. Ima udruge koje su skupili kraj nekih umjetnika i ima prave manjinske udruge. Razumijem. Recimo sada, koje su vaše aktivnosti? Ja tek 2 godine na ovoj funkciji i kako sam rekla, bit moje funkcije ujedinit sviju. Evo mogu reći sa ponosom da smo mi napravili nekoliko natjecanja što je u crtanju, u recitacijama, u pjevanju, u plesu itd. I s ponosom mogu reći da smo evo prošlu godinu završili sa ogromnim projektom to je bila izložba likovnih radova na temu kazališta i kazališnih profesija koje su bili izložene u svim glavnim kazalištama Hrvatske. Od Zagreba, HNK Rijeka, HNK Varaždin, HNK Split. Baš smo ponosni da su nas prihvatili, vidjeli taj interes. Ovu godinu, znate, mi obilježavamo 75. godišnicu pobjede i organizirali smo online zbog situacije festivale recitacije. Jedne od pobjednika će nastupati na našem koncertu. Čak smo izašli na evropski nivo. Povukli smo i sunarodnjake iz Europe da na inicijativu Hrvatskog saveza napravimo zajednički virtualni evropski koncert. Ovu godinu, evo ja iskoristit ću priliku da pozivam nije samo Ruse i Ruskinje, nego i Hrvate da nam se pridruže u jakom interesantnom projektu, jer ponavljam, mi smo tu da pokažemo koliko volimo našu drugu domovinu Hrvatsku koja nas tako radušno primila. To je splet hrvatskih i ruskih tradicija u izradi božićnih ukrasa. S obzirom da smo mi zajednička grupa, slavenska grupa, ista duša, mi ćemo pokazati svima da čak božićni ukrasi mogu nas povezati. Vi izrađujete hrvatske, mi ruske, pokažemo jednom drugim naše tradicije i uživamo, jer je atmosfera Božića, atmosfera obiteljskog druženja je ono zbog čega mi radimo svi te projekte. Rusku kulturu u Hrvatskoj promovira i Asocijacija mladeži ruskih sunarodnjaka u Hrvatskoj koja se bavi širokim spektrom aktivnosti.
Naša udruga objedinjuje isto tako mlade sunarodnjake, ruske sunarodnjake ili hrvatske zapravo građani koji su djeca naših sunarodnjaka koji uče ruski jezik i mi na takav način želimo očuvati naš identitet, naš jezik i našu kulturu i svake godine, već 5 godina za redom mi organiziramo predstave, novogodišnje predstave za djecu koje smo zadnjih 2 godine održali u gradskom kazalištu Gavela u Zagrebu, a isto tako već puno godina za redom, a moram se pohvaliti jer zadnje tri godine organiziramo praznik, ruski praznik koji se zove Masljenica, to je jedna tradicija kao ruski fašnik i održavamo na centralnim trgovima grada Zagreba. Evo, ove godine smo to održali na trgu Bana Jelačića uz gostovanje profesionalnog kolektiva iz Sankt Petersburga. Koliko vi brojite članova? Pa naša udruga broji oko 50 aktivnih članova i ima još i pridruženih naravno kao i uvijek. Što vam je u planu za narednu godinu, ako se smiju danas raditi planovi? Tako je, nažalost, vrlo teško sada raditi nekakve planove uzimajući u obzir ovu situaciju sa pandemijom, ali mi dosta smo bili aktivni čak i za vrijeme pandemije, sve smo pribacili u nekakav format online nekakvih događanja gdje smo isto sudjelovali u nekim projektima. A isto tako pokušat ćemo održati opet našu predstavu koja evo i iz Istri isto kod nas dolaze djeca na tu predstavu. Vidjet ćemo što možemo ostvariti. Svoj doprinos obilježavanju Dana ruske kulture dala je, pored ostalih, voditeljica Centra ruskog jezika i kulture Institut Puškin na Pulskom filozofskom fakultetu. Cilj Instituta Puškin u Puli je promocija ruskog jezika i ruske kulture. Mi smo osnovali Institut Puškin prije 3 godine, tako da ove godine slavimo 3. obljetnicu. Okupljamo znanstvenike, okupljamo studente koji jasno uče kod nas ruski jezik. Ruski jezik se u Puli uči već 20 godina, tako da je ovo bilo prigodno da otvorimo centar Institut Puškin. On ne okuplja samo naše domaće hrvatske rusiste, već rusiste iz Rusije, iz cijeloga svijeta, iz Europe, tako da imamo puno potpisanih ugovora sa ruskim sveučilištima, Erasmus Plus programa, tako da naši studenti mogu otići, sad je ovakva situacija, ali međutim i ove godine su 2 studentice moje bile na Erasmus Plus razmjeni u Ruskoj Federaciji. Mi smo osnovali ovaj centar Institut Puškin zajedno sa Državnim institutom ruskog jezika u Moskvi, uz potporu Ministarstva znanosti Ruske Federacije. Broj studenata zainteresiranih za ruski jezik, književnost i kulturu raste iz godine u godinu. U sklopu tih ruskih dana organiziramo i okrugle stolove i znanstvene konferencije u kojima jasno i studenti tu doprinose i aktivno sudjeluju. Vodimo studente u Rusku Federaciju kada je to moguće, ove godine iznimno nismo mogli otići. Tako da studentima se pokušava približiti ruski jezik i sa izvornim govornicima, kao što je danas ova predivna manifestacija. I čestitam jasno organizatorici gospođi Tatjani Sokolovoj na ovako lijepom danu obilježavanja Dana ruske kulture ovdje u Svetvinčentu. Recimo još i to, u čemu se ogleda vaša suradnja sa Ruskim domom? Pa kroz ovako, dakle, oni su kod nas već sudjelovali, Tatjana je već sudjelovala sa predavanjem, s obzirom da mi imamo sklopljen Erasmus Plus ugovor sa Pjetigorskim državnim sveučilištem na kojem sam ja držala predavanja, profesori su dolazili kod nas, mi smo s njima zajedno i sa Državnim institutom osnovali ovaj institut Puškin, dakle to nije samo jedan, nas je jako puno, to je mreža takvih instituta Puškina po cijelome svijetu, a mi smo imali tu čast da su nas odabrali zato što smo ovako aktivni, da kod nas se otvori ovakav jedan institut Puškin i u Puli, tako da, da je Istra time osnažena. Što vam je u planu?
U planu je jako puno toga, za sada je sve online. Evo, ove godine mi smo prvi puta organizirali prvu hrvatsku olimpijadu iz ruskog jezika koja je bila i međunarodna. U tome nam je jasno pomoglo Hrvatsko društvo nastavnika ruskog jezika i književnosti i Rosatrudničestvo pri veleposlanstvu Ruske federacije ovdje u Hrvatskoj. Tako da mislim da uspješno surađujemo već godinama i sa ruskom nacionalnom manjinom, sa društvima koji ovdje djeluju i jasno sa veleposlanstvom koje nas u tome podržava. Moj doprinos ovoj obljetnici, 75. obljetnice od Dana pobjede, je da sam prošle godine, kada je bilo od 75. godišnjica od proboja opsade Leningrada, današnjeg Sankt Peterburga, prevela sam rusku knjigu s ruskog, znači na hrvatski jezik, 871 dan, o tome će biti danas i riječi, koja predstavlja sjećanja djevojčice Ninelije Karipskoj koja je proživjela cijelu opsadu od početka do kraja. Promocije su već do sada bile i u Mimari u Zagrebu, u Moskvi, u Sankt Peterburgu, ovdje u Puli, u Pjatigorsku. Tako da to je jedan doprinos koji sam ja osobno dala ovom znamenitom datumu. Udruga Ruski dom kontinuirano provodi brojne programe. Radimo praznike za djecu, na primjer, radimo puno, plešemo, skupljamo se, radimo dane ruske kuhinje, to je za nas za sada, ali uglavnom mi planiramo puno svega napraviti, znači da Istrijani gdje mi živimo da znaju o nama. Zbog pandemije na prvom danu ruske kulture u Istri nije bilo plesa, ali iz udruge Ruski dom poručuju kako im je to velika želja koju planiraju realizirati u budućnosti. Planiramo napraviti sljedeće godine i puno plesa, planiramo i u djecu pridružiti da više vidi kako naša djeca pleše, kako recitiraju stihove. Znači sve ove koje za sada to, zbog COVID-a smo malo smanjili taj program koje smo htjeli ponuditi inače našim prijateljima, našim Istrijanima tu gdje mi obožavamo i ja sam inače ovdje 21 godinu i baš mi lijepo, djeca mi se rodila ovdje, tako da sve će biti super. Bitno da mi počnemo taj dan, da bude prvi, da prođe kako treba i nadamo se da svake godine ćemo naše Istrijane usrećiti sa našom muzikom, tradicijama i zaljubljen naravno u rusku kulturu. Udruga Ruski dom broji oko 200 članova, a zaljubljenika u rusku kulturu u Istri je, kaže Višnjić, puno više, a jedan od njih je i načelnik općine Svetvin Čenat. Mislim da na ovakav trg i prijateljski narod koji tu živi je uvijek vezan za prijatelje i za ljude koji nas posjećuju i to je prijateljstvo koje gajimo već desetak godina i jako mi je drago da je po prvi put u Savičenti obilježen jedan ovakav susret gdje, evo, da će nam dragi prijatelji Rusi koji žive u Hrvatskoj prezentirati svoju kulturnu baštinu, svoje tradicije i mislim da će iz ovoga zaći sigurno jedna nova prijateljstva, vjerujem i buduća bliska suradnja. Na samom kraju naše emisije uživajte u stihovima Jesenjinove pjesme Tko sam, što sam. Kto ja? Что я? Только лишь мечтатель, перстень счастья ищущий в могле. Эту жизнь живу я словно кстати, заодно с другими на земле. И с тобой целуюсь по привычке, потому что многих целовал. И как будто зажигая спички, говорю любовные слова. Дорогая, милая, навеки. А в уме всегда одно и то ж. Если тронут страсти в человеке, то, конечно, правды не найдешь. А того душе моей не жестко ни желать, ни требовать огня. Ты моя ходячая березка, создана для многих, и меня. Но всегда ищу себе родную, и тем я с неласковым плену. Я тебя нисколько не ревную, я тебя нисколько не кляну. Кто я?
кто я. Только лишь мечтатель, синячей утративший в могле. И тебя любили только кстати, заодно с другими на земле. Спасибо.